наша сестра Петра. Сигурно. Поповна. Сад će sigurno ćete čutka. Sigurno će ona donijeti nekog posla. Zato ga ja nisam uopće nije. Dotrajalo, gledaj, svaki dan neka nova ruka. Jesi, pa taj montaž, ja imam osjećaj što ga više krpa da se što više vjere. E, draga moja sestro, znaš ono evanđelsku? Ne ide nova zakrpa na staro dijelo. Znam, draga sestro, ali ni novoga više mi nema. Sve je kaput. Kad već pričamo o tome, majko, namirnice u potovima nestaju. Hoću reći, nema ih, sve manje. Ono osta treba nagraditi. Kako ćemo? E, drage moje sestre, hoće to je vrijeme za molitveni juriš na Svetog Josipa. Da naša majka sve svoje potrebe materijalne stavljala je pod njegov zagovor. Da, on je naš glavni ekonom. Danas nam pomaže po svijet, po našem blažem Bože, po našem našinskom pobavoru i dobre gospođi Hajnice. Sam se nadam da će ona sa svojim zagrebaškim gospođama Majko, kad ste već spomenuli majku našu osnovateljicu, a gdje ona točno sada? Pa zadnje pismo koje smo dobili bilo je iz Amerike. Da, čitali ste nam o tome kako ona u principu opisuje svoje veliko polje rada u Americi. Čekaj, ono reći toliko dugo u Americi, kad se ona misli uopće vratiti u Hrvatsku? Pa znate da majka nema nikakvih ostatnih planova, ali kako je tu Božnji nadahne i tako krenilo. E, kako bi bilo lijepo da se nije posjetiti. Zamislite to da je vidimo. Po prvi puta, mislim, barem ja, ne znaš da to vidim. Samo se nadajte. Ovo je malo emocijena, pa možemo se nadati. Kad se i vrati, a tko zna kad će to biti? Hrvatska i hrvatski Leskovac sigurno neće biti među prvima za njen posjet. Ima se isto pravo, a kako možnosti srce za Isusovo Hrvatsko je najmoće. Pa zato, zato. Pa Hrvatska je nešto posebno. To nema nikakve veze. Molite, daj mi jedan razlog zašto ona ne bi to što smo mi najmlađi. Mi smo najmlađi i po godinama i po zimu. Ali gdje vas ima? Ima nas Hrvatska. U Švijonska, Hrvatska, Nizozemska, Hrvatska. Bože, kome se Bože djelo širi po Evropi? Kad tad? Vidjet ćemo mi majku. Da, kad tad? Ako ne prije vječnosti. To sigurno. Čekaj, sestre, vrijeme naše zajedničke odmora je pri kraju. Pomolimo se zajedno, onda svaka krenite na svoj posao. A podsjećam vas, nemojte zaboraviti. Podsjetite Svetog Josipa da se pobrine za sve materijalne potrebe koje su nam u ovom trenutku jako bitne. I Sina i Duha Svetoga. O Josipe, sveti, pomoć nam daj, djeteta svoga čuju stisaj.